moći da se meni tiče. Može. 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 Izvoli. Povodu obljetnice stradanja pripadnika hrvatskog naroda na Blajburškom polju i križnim putevima ne samo Hrvatske i Slovenije i svih republika bivše Jugoslavije, u spomen na žrtve bezbrojnih jama, stratišta, barbarinih rovova, hudih jama i tako dalje. Danas smo evo ovdje kao Domovinski pokret položili vijenac i upalili lampion u spomen na sve te žrtve. Posljednje riječi koje smo evo sad kolege i ja izgovorili na ovom spomeniku na ušću Vuke u Dunav, spomeniku i križu, u spomen svim žrtvama palim za slobodnu i neovisnu Hrvatsku, su bile pokoj vječni daruj im Gospodine i svjetlost vječna svijetli na njima. Počivali u miru Božjem. Mislim da te žrtve, nažalost, nisu našle svoj mir, da se mi kao moderna Hrvatska država nismo na pravilan, adekvatan način ponijeli prema tim žrtvama, budući da, čitajući jutros i samu pripremu, da se Hrvatska država čak i odrekla prava da sahrani ostatke žrtava iz Hude jame na svom teritoriju, da nismo istražili te zločine, da im nismo osigurali dostojanstven ukop, nego i dalje leže u nekakvim plastičnim gajbama gdje smo uopće došli do faze istraživanja, a vrlo često još uvijek u neistraženim grobištima. I to je odnos koji sebi moderna Hrvatska i slobodna Hrvatska država ne može dozvoliti. Dakle, ovdje smo bili prije nekoliko tjedana i odali spomen i žrtvama fašističkog terora i ja moram ispod Domovinskog pokreta ponoviti ono što mislim da mora biti prvo slovo abecede za sve nas u Hrvatskoj. Dakle, naša sloboda i demokracija počinju s 90. godinama, Domovinskim ratom, Franjom Tuđmanom, hrvatskim braniteljima. Sve druge totalitarne režime moramo osuditi, a žrtve tih režima i zbog žrtava tih režima napraviti jedan znanstveni pristup, istražiti što se dogodilo i svim tim nevinim žrtvama odati pijetet. To je ono što smo danas učinili na ovoj drugoj strani, jednako kažem kao što smo prije koji tjedan na ovoj antifašističkoj, ali sasvim jasno da prikrivati uvijek i zapostavljati žrtve koji je komunistički totalitarni režim vršio nad Hrvatima i prije 45. a poglavito nakon 45. je ponovni pucanj u te žrtve i to je nešto što si niti Domovinski pokret, a ja mislim niti Hrvatska smiju dozvoliti. Hvala lijepo. Hvala.